vrlo brzo mijenja. Ovdje je Laren jako lagodno prima ovu loptu. Buchanan traži neku metu tamo u sredini, traži Davisa i Davis zabija. Davis zabija u jako ranoj fazi utakmice, tek je krenula druga minuta, a Kanađani nažalost fenomenalno za njih otvaraju ovu utakmicu i Kanađani sa ovim Davisovim pogodkom pišu još jednu stranicu svoje nogometne povijesti. Kovačić za Perišića, Perišić za Kramarića, Kramarić, evo pogotka, evo izjednačenja! Evo pogotka, evo izjednačenja! Danas raspoložen, rastrčan, prisutan u igri Andrej Kramarić, očito ipak na ovoj poziciji koja mu više, bolje odgovara, ajmo ponovno ovo vidjeti. I odlazak u prazan prostor, dobra lopta Kramarića, Juranović i dalje, malo mu je sada pobjegao, ali Juranović za Livaju, Livaja! Marko Livaja, Hrvatska vodi 2-1! Bravo Balkane! Preokret Hrvatske prije kraja prvog poluvremena, skromno smo tražili taj jedan pogodak koji bi nas vratio utakmicu. Ovo je još bolje, ovo je fantastično, kao i ovaj briljantan udarac Marka Livaje sa ruba kaznenog prostora. To bi Ivan mogao probiti, Ivan ide na desnu nogu, na drugoj strani traži Kramarića, Kramarić zavaljao, Kramarić! Andrej Kramarić, kakav predivan pogodak! Kakav sjajan gol, kakva divna akcija Hrvatske, bravo majstori! Briljantno, savršeno, precizno odigrano, tako lijepo, mirno, još jednom prebrojavanje ovdje protivnika, Perišićevo mahanje, traženje lopte, vidio ga je Brozović i onda Ivan, ne znaš je bolja lijeva ili desna, išao je na ubacivanje desnom, Kramarić, krasan lažnjak i ponovno realizacija tom zlatnom danas lijevom nogom, kroz noge Hutchinsona je to prošlo u... Uspio je i odigrati prema Oršiću, Miller je progrešio, Oršić i Majer idu prema kanadskom golu, Oršić za Majera, Majer u gol! Majer u gol, Hrvatska 4, Kanada 1! Sad je gotovo, sad se konačno možemo opustiti, potpuno jasno i glasno potvrditi kako će Hrvatska ovdje doći do pobjede, kako je Hrvatska pobjedila Kanadu, kako je Hrvatska uzela sva 3 boda.